spomenik u noći muzeja 2014. Bio je namijenjen najmlađima. Tako je bilo vodstvo i predavanje kroz izložbu Tko su lesepsijski migranti, u kojima su najmlađi dobili podatke, znači o novim vrstama koje su se pojavili u Jadranu i prolazom samom kroz koji su došli. Nakon toga je bilo organiziran kviz da se provjeri njihovo znanje. Potom je bila radionica Tko su lesepsijski migranti, u kojoj su oslikavali ribe, one koji su upoznali unutar izložbe. Kao najava izložbe i šum mora koja će se otvoriti sredinom veljače, bila je radionica u kojoj je bio izrađivan nakit. Znači koristili su se mekušci i mogli su se izrađivati i ogrlice i narukvice. Za, vamo reći, odrasle, u drugom dijelu programa dr. Nenad Antolović sa Instituta za more i priobalje održao je predavanje također o lesepsijskim migracijama, tako da je ta tema lesepsijskih migracija prožela cijelu tu našu noć muzeja. Evo, do sada je u noći muzeja Prirodoslovni muzej Dubrovnik posjetilo 950 posjetitelja.